Svi smo mi čak nekoliko puta doživjeli nešto traumatično, neki traumatičan događaj, doživljaj. Bilo da je to u obitelji, bilo da je to za vrijeme našega djetinjstva ili kod odrastanja ili na poslu ili bilo kojoj drugoj situaciji, pa čak i u situacijama kada se zbila nekakva nezgoda pa ste se povrijedili, sve su to traume. Ali ovdje sada govorimo o onim traumama koje su duboko u nama ostale i koje potiskujemo i koje remete naš život, normalno življenje i uzrokuju mnogo i teškoća vezano za zdravlje. To su one potisnuta sjećanja na traumu koju smo doživjeli i o kojoj se plašimo se o tome uopće i razmišljati. Obično se ili samo okrivljujemo, baš je taj osjećaj krivice najčešće kod ljudi, ili ćemo okrivljavati drugoga, ali najčešće sebe. Evo recimo, osobe koje su seksualno zlostavljane, naročito u djetinjstvu, one će smatrati da su one krive, da su one poticale nekoga da im priđe na taj način, priđe djetetu na taj način. Kao ja ne valjam, ja sam kriva ili kriv što sam dopustio, što sam privukao takvu situaciju. To je vrlo opasno, zato što samo okrivljavanje je vrlo razorna emocija i ne iscijeljuje taj dio povrede koji smo doživjeli. Ili krivimo druge ljude, ili okolnosti, ili svijet, ili život, krivimo druge, svi su drugi krivi za to što smo mi doživjeli. Obično je ovo, kao što sam navela ovaj primjer seksualnog zlostavljanja koje je vrlo, vrlo često, nažalost, obično evo, stala sam, ne znam šta bi dalje rekla. Očito je u meni jedan trigger ili okidač donio tu blokadu. Makar sam rekla, to je sve prošlost, otpustila sam, nisam znala kako drugačije. Razumijem tu osobu što je tako postupala. Ali očito svi mi u sebi imamo dijelić toga što treba ozdraviti, iscijeliti. Stoga vas pozivam da pogledate jedan dokumentarac vezano za traume. Na početku vidjet ćete da se radi, uglavnom se govori o djeci koja odrastaju u nefunkcionalnim obiteljima gdje jedna ili dva roditelja su zlostavljači, što sve ne. I dosta se proteže to šta je bilo u djetinjstvu ili skrbnici su krivi, netko u školi, vršnjaci, ali ovo najčešće, kaže, roditelji sve od kuće. Treba znati ipak da možemo i to oprostiti našim roditeljima, zato što i oni nisu znali drugačije i oni su bili dio te priče u nasljeđu, ili su bili sandvič generacija. Znate što je sandvič generacija? Kada su roditelji imaju i malu djecu ili djecu koje moraju njoj brinuti i školovati, sve to traži novac, a imaju ostarjele roditelje o kojima se moraju brinuti i još ići na posao. Sigurno da mnogo obitelji tu pukne, roditelji koji se trude na sve te strane obnašati svoje dužnosti. Dogodi se i to da se naprosto dijete rodi takvo, pa se pitamo zašto nam to radi, zašto je takav problem, zašto ovo, zašto ono, tražimo neke uzroke. Treba voditi račune o tome da nije sve sada u ovoj obitelji, vi dajte recimo najbolje što možete znati, to je sasvim dovoljno za normalan razvoj djeteta, ali kažu da čak i u prenatalnoj dobi dok je dijete u maternici, ono može poprimiti tu negativnu vibraciju onako kako se majka u to vrijeme osjećala, da li prolazila kako krizno razdoblje, recimo ostala je u drugom stanju, dečko ili muž ostavio je i tako dalje, znači to su sve traumatične situacije, pa rastava za vrijeme trudnoće, ili dijete nije željeno, nije planirano ili nije prihvaćeno od okoline, pa mlada osoba, mlada buduća majka pomišlja
na sva moguća rješenja. Znamo 2 su rješenja, da sebe ubije ili da ubije dijete, a i 3. rješenje da rodi. Znači to su sve ti konflikti kod mlade osobe i to sve utječe na dijete. A da ne govorimo sve ono od onih naših genetskog zapisa, od naših predaka, sve nekakve nezacijeljene situacije, stvari prenose se tim genetskim energetskim zapisom. Evo, možemo i na taj način govoriti, ali znajmo da traumu možemo iscijeliti, da možemo o njoj govoriti bez da okida neki trigger gdje se zablokiramo ili izgubimo se o tome. O čemu možemo govoriti i drugima i pomoći drugima, pa kroz ova niz predavanja koja imate priliku pristupiti, zahvaljujući našoj Unity zajednici koja stvarno pripremate materijale da budu profesionalni, da lijepo možete imati i prijevod, da možete to poslušati na miru. Bićete uznemireni na toj temi. Ja sam odmah rekla, neću o tome slušati, dosta mi je moj trauma, tako sam odmah reagirala, ali potrudite se jer sigurno i u vama postoji nešto što treba ozdraviti i da možete ići dalje kroz život. Lijepo vas pozdravljam i vidimo se u sljedećim druženjima. Nadam se u toj zajedničkoj vibraciji i da doista napravimo nešto za ovaj svijet ili barem nešto malo za sebe, a time za ovu okolinu koja je uz nas. Evo, završavam ovim i vidimo se.